A sada Vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije A sada Vlada. Naš današnji gost je potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Dobar dan, dobro nam došli. Dobro jutro, pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Ministre Božinović, jučer je Ustavni sud donio odluke kojima je zapravo potvrdio ustavnost COVID potvrda, ali onog dijela koje su uvedene u zdravstvenom sustavu i sustavu socijalne skrbi. Zapravo tek očekuje se novo propitivanje za COVID potvrde uvedene u kompletnom javnom sektoru. Kako to komentirate i što očekujete dalje nakon toga? Pa mi u ovom trenutku znamo ono što je priopćeno od strane Ustavnog suda. Dakle, vidjet ćemo što je sve sadržano u odluci. Međutim, oni glavni elementi su očito već iskomunicirani. Dakle, očekivano. Ustavni sud je potvrdio i ustavnost i zakonitost mjera koje donosi Stožer civilne zaštite. I vidjet ćemo, naravno, kad bude poznat cijeli tekst te odluke, na što se sve odnosi i sukladno tome nastaviti svoj posao. Naravno, i ovaj dio, jer tih ustavnih tužbi ima dosta, Vlada praktički na svakoj sjednici donosi očitovanja, u stvari usvaja očitovanja koja šalje Ustavnom sudu, što je u redu. To je jedna normalna demokratska praksa u kojoj se obrazlaže ono na temelju čega su odluke donesene i onda Ustavni sud donosi svoj pravorijek. Referendumska inicijativa zapravo za ukidanje COVID potvrda, čekaju se nalazi jesu li prikupili dovoljan broj potpisa, komunicira se da jesu. Što tu očekujete? Kakav rasplet situacije se tu može očekivati? Zapravo, mi smo već i sa razine Vlade, pa i politički, pa evo, jutros smo čuli i od strane predstavnika opozicije koja nije sudjelovala u ovome da se radi o jednoj političkoj inicijativi. Mi smatramo da taj referendum nema svrhe, pogotovo u situaciji kad je potpuno jasno da sve odluke koje se donose su donesene sa ciljem da se zaštite zdravlje i životi ljudi. I naravno da su to jedan legitiman cilj, a odluke koje se donose, donose se sukladno načelu razmjernosti kako bi se sa što manje utjecaja na svakodnevni život postigao taj cilj. Dakle, mi svi koji komuniciraju ovu temu, zapravo im je jasno da Hrvatska je od prvog dana, pogotovo nakon onog prvog lockdowna, krenula sa balansiranim pristupom, gdje s jedne strane naravno da činite sve kako bi zaštitili i živote i zdravlje, ali i održali i gospodarsku aktivnost i socijalnu aktivnost. Dakle, ova kriza traje već skoro 2 godine i mora se voditi računa o svemu. Dakle, zato i je Ustavni sud već tamo na početku kazao da je stožer ovlašten donositi te odluke uz konstantni nadzor Vlade Republike Hrvatske, a to znači da je već i tada bilo jasno da se mora voditi računa o svim aspektima ove krize, jer naravno ukoliko bi pitali isključivo epidemiologe, onda bi njihova preporuka i odluka uvijek bila da se zatvaramo, jer to dokazano sprječava ili usporava širenje virusa. Međutim, jedno društvo, jedna država ne može sebi dopustiti da stane, jer onda u konačnici dolazi u pitanje i funkcioniranje ukupnog zdravstvenog sustava. Dakle, radi se o jednom balansu koji je uvijek potrebno pronaći kako bi se prolazilo kroz ovu krizu i mislim da je po ocjeni velikog broja ljudi koji prate
kako se Hrvatska nosi sa ovom krizom, naš pristup opravdan iz cijelog niza razloga. Kada govorimo o ovoj COVID krizi, zaista ovo sve dugo traje, ljudi su već pomalo umorni, posebno je teško za vrijeme blagdana. Kad bi ljudi ipak se malo opustili, vidjeli sa obiteljima i tako dalje, kako će to izgledati za ove blagdane? Ima nekih naznaka, vi bi se trebali sastati sa ugostiteljima da im se produži radno vrijeme na Badnjak i na Staru godinu do 2 ujutro. Da, vidite, evo to je upravo primjer ovoga o čemu govorimo. Dakle, pogotovo u doba blagdana, recimo dočeka Nove godine, je očekivano da će se ljudi okupiti. I s jedne strane to se očekuje. S druge strane, potpuno je jasno da je svako veće okupljanje rizik. I točno, mi ćemo razgovarati danas sa predstavnicima i ugostiteljskog sektora, upravo da vidimo kako, ukoliko se donese takva odluka, vjerojatno će se donijeti, da se produži sa 2 vremena rad ugostiteljstva, odnosno dopusti okupljanje, da vidimo što se sve može poduzeti da bi se taj rizik opet umanjio. I to je ta situacija sa kojom se mi nosimo od samog početka. Mislim da svi to razumiju, pa i ovi koji to napadaju, njima je jasno. Zapravo i oni to vrlo dobro razumiju, ali naravno traže tu nekakav prostor za neki politički glas više ili podršku više. Međutim, to je kratkoročno, nažalost, kriza je dugoročna i moramo voditi računa ne samo o trenutačnim izazovima, nego i onome što nam po svemu sudeći slijedi, a to je širenje tog novog soja, odnosno varijante virusa koja se već počela širiti Europom. Dakle, u svemu ovome mi srećom, evo i danas imamo možda nekih 10% manje novo zaraženih nego što je to bilo prije tjedan dana. Imamo taj određeni pad, ali on se dosta usporio i to su sve razlozi zbog kojeg moramo, kao što smo i govorili od početka, na dnevnoj bazi pratiti situaciju kako bi zaštitili živote i zdravlje što većeg broja ljudi, a opet na neki način činili sve da sve u državi i u ovim uvjetima funkcionira najbolje što može. Imate li podatke, evo spomenuli ste da je 10% manje jutrošnje podatke koliki je broj zaraženih i čini mi se još uvijek se ne smanjuje značajno broj umrlih. Dakle, zastrašujuće su te brojke svakoga dana. A naravno, i to je ono zbog čega, što nas naravno i brine i zbog čega moramo o tome govoriti i govoriti o mjerama, jer kad toga ne bi bilo, pogotovo ovih hospitalizacija i fatalnih ishoda, onda bi bilo lakše, onda brojke same po sebi i nisu toliko relevantne. Brojke su bitne zbog toga što zapravo vidimo stanje sa epidemijom, vidimo trendove, zato sam i rekao da je trend laganog smanjenja, više bi se moglo govoriti u ovom trenutku i o nekom stagniranju nego o nekom padu, a onda s obzirom da su još to visoke brojke, dakle danas je ne znam 4200 i nešto, to znači da će jedan dio tih ljudi, dakle tu sad govorimo statistički, sigurno završiti u bolnicama, a postoji šansa da netko zbog svega, radi se prije svega i o osobama koje su imunokompromitirane, koje imaju komorbiditete, može završiti sa fatalnim ishodom. Omikron, najnovija varijanta, značajno se širi, značajno brzo se širi, pomalo dolazi iz zapadne Europe prema nama. Vidimo da Njemačka ide na zatvaranje upravo sad da se spriječe veća novogodišnja slavlja. Kad očekujete da bi zapravo ta varijanta mogla zadominirati i kod nas i hoće li opet to povući onda sa sobom nove mjere? Jer evo, 4200 novo zaraženih, dakle četvrti val, još uvijek su to visoke brojke i postoji realna mogućnost da se spoji sa petim valom. Da, vidite, kad
da nije nove varijante koja se širi u ovom trenutku sjeverom Europe, mada evo danas su i neki podaci iz Španjolske koji nisu dobri. Dakle, govorimo već i o mediteranskom dijelu, ali kad bi ostali na onoj delta varijanti, onda bi bilo lakše govoriti o predikciji onoga što slijedi. Dakle, ne treba zaboraviti da mi smo sada u razdoblju zime, da se ljudi sve više zatvaraju, borave u zatvorenim prostorima i to sigurno pogoduje širenju virusa, što nije dobro. Tako da u ovom trenutku naši epidemiolozi, pa i cijela, rekao bih, i znanstvena svjetska javnost još uvijek čeka odgovore na određena pitanja. Znamo da u Južnoj Africi je krenuo jedan eksplozivan rast koji se sad događa i u dijelovima Europe. Međutim, onda je uslijedio, govorimo o Južnoj Africi, i određeni pad. I iz toga se mogu izvući neki zaključci, ali ne možete preslikati situaciju jer tamo se radi pretežito o mlađoj populaciji. Oni su dosta bili inficirani u ranijim valovima i ono što je možda i najvažnije u ovom trenutku, tamo je ljeto, odnosno početak ljeta, ljudi sve više borave na otvorenom, dakle, po svim tim elementima sve suprotno od onoga što vrijedi ovdje. Rade se, kao što vidimo, vrlo intenzivna istraživanja gdje se ispituje, sad je prilično jasno da je ova varijanta više struko brža, da se brže širi nego delta varijanta koja je opet bila puno brža u širenju nego ranije varijante, ali ono na čemu sad ili odgovori koje traže znanstvenici je koliko su teški oblici bolesti koji se izazivaju omikronom. COVID kriza zapravo pokriva pomalo sve druge teme. Najviše se naravno očekivano time i bavimo, pa tako pokrije onda i neke dobre vijesti koje nam dođu, a to su sve naznake da bismo uskoro mogli postati dio šengenske zone. Znamo sve što se događalo u Briselu, znamo i koje se odluke još očekuju. Prema vama, dugo ste u svemu tome. Kad možemo očekivati da ćemo bez ikakvog pokazivanja dokumenata prelaziti granice? Je, u pravu ste da COVID, ali opet s druge strane potpuno je jasno kad imate ovakvu jednu situaciju sa javnim zdravljem da ona ima primat nad svim drugim temama, koliko god ove druge teme bile važne, a mi u ovom trenutku govorimo o tome iz nekoliko razloga. Ja bih samo završio taj blok pitanja zbog toga što nam procijepljenost nije na razini onih zemalja Europe koje sad pogađaju ti valovi, a s druge strane vidimo da su njihove brojke hospitaliziranih i umrlih manje. Dakle, potpuno je jasno da je cijepljenje, pogotovo uzimanje ove booster doze u ovom trenutku, jedino pravo oružje i bilo bi dobro da ljudi to što više koriste i bilo bi nam puno lakše, onda bi bilo vremena i za ove druge teme, uključujući Schengen. Je, to je jedan veliki posao i za nas odrađen u smislu, ako uspoređujemo sa ulaskom u Europsku uniju, praktički možemo reći da smo završili pregovore. I to je verificirano na političkoj razini. Mi se nadamo da ćemo uspjeti do kraja francuskog predsjedništva dobiti konačnu političku odluku. Naravno, prije toga se mora održati rasprava u Europskom parlamentu, to je ta europska procedura. Međutim, ispod ovoga što smo postigli se sigurno ne može ići, može se razgovarati o datumima. Ponavljam, mi očekujemo do kraja francuskog predsjedanja, onda u toj odluci će biti naveden i datum kada se ukidaju kontrole na graničnim prijelazima, bilo to zračnim lukama, cestovnim prijelazima ili pomorskim. Dakle, vrlo dobra stvar za Hrvatsku, bez sumnje, nakon što smo uspjeli
a i to je prošlo onako dosta ispod radara, ispregovarati jedan sjajan posao sa Sjedinjenim Američkim Državama glede ukidanja viza. Dakle, naši državljani danas više ne trebaju imati vizu za odlazak u Sjedinjene Države. Činjenicom da smo ušli u skupinu 3-4 europske zemlje u kojoj će i ta procedura biti puno jednostavnija upravo zbog povjerenja koje naš sigurnosni sustav, sve naše agencije, uključujući suradnju i sa američkim agencijama, su pokazale tu razinu pouzdanosti onoga što se radi u Hrvatskoj, da, ponavljam, bit ćemo u 3-4 europske države gdje će naši državljani kad slete, ne znam, u Washington ili u New York ili u LA, kroz jednu ubrzanu proceduru prolaziti kroz aerodromsku zgradu, da to pojednostavimo. Tako da mislim da sve to nam nije došlo s neba, sve je to posljedica ozbiljnog rada cijelog niza ljudi u sustavu koji se na dnevnoj bazi dokazuju kad govorimo o hrvatskoj policiji, o graničnoj policiji, ali i drugim dijelovima sustava i drugim resorima, da smo stvarno u ovom trenutku jedna od država Europe koja je taj sustav podigla na vrlo visoku razinu, a time i standarde za sve one koji će sutra htjeti ići hrvatskim putem. Kada govorimo o pregovorima, taj tehnički dio Hrvatska uvijek uspješno, relativno uspješno obavlja. Sjećamo se i pregovora sa EU, međutim uvijek to jako dugo traje, pored nas se stavljaju uvjeti kakve nitko drugi nije morao prolaziti i onda uvijek zapnemo na onom političkom dijelu. Rekli ste da je ta politička odluka donesena. Ima li još mogućnosti sada, slijedi rasprava u parlamentu pa verificiranje po nacionalnim parlamentima? Dakle, postoje li tu još nekih naznaka da može biti nekih problema? Postojalo i sada, pa smo jednom diplomatskom akcijom, znamo da je tu bio i francuski predsjednik, što je vrlo važno, ali obišli smo nekoliko zemalja, nismo to davali naravno na sva zvona, diplomacija koja nema tu jednu dozu samozatajnosti, teško da može računati na uspjeh. Dakle, mi smo obišli nekoliko glavnih gradova europskih zemalja gdje smo procijenili da bi trebalo malo pojačati argumentaciju. Nemojmo zaboraviti da je COVID i tu odigrao svoje, jer puno je manje tih izravnih kontakata, a bez izravnih kontakata teško možete na najbolji mogući način iznijeti sve one argumente, odgovarati na podpitanja. To smo obavili nekoliko tjedana prije ovog sastanka u Briselu i u konačnici sami zaključci, odnosno njihovo usvajanje, govori o tome da smo tu bili vrlo uvjerljivi. Ja ono što mogu reći, to je da mi idemo cijelo vrijeme sa tezom da je Hrvatska sigurno jedna država koja, bez obzira što je izložena velikom pritisku migracija, tranzitna je zemlja, pokazala se da je sposobna biti među najučinkovitijim državama članicama Europske unije, da je zapravo Hrvatska u Schengenu u najmanju ruku jednak dobitak za Europsku uniju, kao što je to naravno korisno i za Hrvatsku. Koliko nam može štetiti ovo što se događa po pitanju migranata, odnosa prema migrantima i uopće tog pritiska koji će stalno biti na hrvatsku granicu, a onda kad uđemo u Schengen, granicu Europske unije? Čujte, svima je potpuno jasno da je Hrvatska neproporcionalno izložena pritisku. Dakle, vidimo što se događa na granici Bjelorusije, Poljske i Baltičkih zemalja. Svi su se naravno tu digli na zadnje noge jer se radi o Bjelorusiji, radi se o potencijalnom ili mogućem ruskom utjecaju. Međutim, mi ništa manji pritisak ovdje ne doživljavamo već nekoliko godina. Europa je možda zabrinuta jer je strah od snage Rusije, odnosno Bjelorusije, a ovdje je problem
zapravo ne snaga, već jedna disfunkcionalnost, nažalost, tih službi u nama susjednoj državi, koja se opredijelila da sve ljude koji nelegalno uđu u Bosnu i Hercegovinu, a ulaze više manje bez kontrole, da ih odmah transferira na granicu sa Hrvatskom. I to je nešto što mi ukazujemo i to je nešto što se prepoznalo u Europi. U konačnici ne bi sigurno sve države članice stale iza takve odluke. A što se tiče svih aspekata, naravno da je to jedno vrlo kompleksno pitanje. Često je hrvatska policija bila izložena kritikama. Mi i tu komuniciramo vrlo jasno i transparentno. Dakle, nije hrvatska policija izabrala činjenicu da se mora nositi sa ilegalnim migracijama. Neko te ljude dovodi, neko im pomaže. Više od 5000 krijumčara smo mi u ovom mandatu uhitili, koji su ilegalno pomagali ljudima koji jesu u nevolji. Ali to nije način kako se ta nevolja rješava, da nezakonito pređu na teritorij Republike Hrvatske. A ono o čemu se manje govori, to je da je samo ove godine hrvatska policija spasila živote 86 migranata, od čega veliki dio djece, što zapravo najbolje govori o tome kakav je naš odnos i društva i državnih institucija i policije prema ranjivim kategorijama koje iz nevolje kreću na put prema Europi. Međutim, ne možemo ih sve svrstati u izbjeglice. Tu je dosta ekonomske migracije i zbog toga ćemo mi biti, i već jesmo, među onim državama članicama koje inzistiraju na tome da se taj posao i buduća europska strategija postavi na transparentnim osnovama, to je da se zna tko ima pravo i da se poruke te vrste šalju i potencijalnim migrantima, da ne misle da je doći u Europu nešto što nekome pripada, već ukoliko imaju i takve želje, taj cijeli posao treba kanalizirati kroz jasne zakonodavne okvire. Dakle, čeka nas reforma tog sustava, čeka nas reforma Schengena, a ono što je također naša poruka, teško da može biti kvalitetne, učinkovite reforme Schengena bez Hrvatske. Ministre Božinoviću, evo imamo zadnje dvije minute emisije. Uoči Božića smo, blagdani nam slijede. Evo i vaša poruka prema građanima, a u kontekstu i ove COVID krize. Vidimo da su te brojke visoke, ali inače provođenja mirnih blagdana, pa i bez petardi i dodatnih uzbuđenja. Pa da, da, uvijek je ministrima unutarnjih poslova moraju poslati poruku koja sadrži i elemente koji ukazuju na represivnost sustava. Kad govorimo o petardama, mi smo to zabranili, pogotovo za osobnu uporabu. Dakle, to je i ovo što se tu i tamo još uvijek čuje po našim ulicama kažnjivo. Kazne nisu male, međutim, nije svrha u kaznama, svrha je u tome da ljudi odustanu od toga, jer i jučer se jedno dijete u Vukovaru ozlijedilo, jedan stan je u Zagrebu, mislim balkon izgorio. To treba izbjeći, a pogotovo nam treba mira u ovo doba godine. Ja bih kazao, i ne samo u ovo doba godine, ali oko Božića nam treba mira, treba nam razuma, naravno treba voditi računa o zdravlju. Tu je virus, širi se, evo i danas više od 4000 naših sugrađana se novo inficiralo. Svi znamo nakon ove dvije godine što bi trebali činiti da smanjimo te rizike. I evo, ja pozivam ljude na jednu racionalnost, na jedan mir, da se izbjegnu ta velika okupljanja, pogotovo ona koja nisu kontrolirana, jer u konačnici cijenu svega toga plaćamo kao društvo.
Hvala vam lijepa na dolasku jutros i vama isto sretan Božić. Hvala vama i čestit Božić svim vašim i gledateljima i slušateljima. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je danas bio potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz programe HRT-a. A sada Vlada.